Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Danas ćemo u ovom videu, znači nedjelja popodne, lagano obraditi jednu jako zanimljivu temu, bar im je meni jako zanimljiva i mislim da bi bilo dobro, eto, ako imate minuticu, dvije, tri vašeg vremena da ostanete sa mnom do kraja, da ću neko svoje mišljenje, naravno, i u ovom videu ću isto podijeliti jedan ovaj tangem wallet, pošto je tema, onako više će biti, recimo, početnička tema, ali dobro bi bilo da svi pogledamo, pa stavite dolje u komentar a, kriptovalute za početnike. Kogod napiše kriptovalute za početnike ulazi u izvlačenje za ovaj nevjerojatni cold wallet Znači, Tangen Wallet za sve vas koji nemate kripto novčanik, inače može se nabaviti za manje od 40 dolara. Ako koristite uh, kripto teme, uh, kod, link vam je dolje u opisu, besplatna vam je i poštarina, tako da za manje od 40 dolara možete nabaviti uh, Tangen Wallet i napišite dolje u komentar kriptovalute za početnike. E, Dobijete inače Možete dvije kartice, možete tri naručiti. Ovaj, I napišite dolje ispod i idemo. Bitno da ste subscriber, da stavite like i da ste napisali kriptovalute za početnike i ulazite u izvlačenje. A sada ću se baviti sa temom koja mi je jako zanimljiva. U početcima kad sam ja tek ulazio u kripto, kad bi netko napisao za neki projekt ulaze kitovi, ovo je dobro, ludilo i tako dalje, onda je to kod ljudi koji kod početnika potiče u njihovoj glavi a, doslovno neki adrenalin i kažu idemo i mi brzo ulozi, uložiti u ovaj projekt jer ulažu kitovi, ulaze veliki, ovo je dobro, ovo ide to the moon, ide u nebo i tako dalje. Sad se ista stvar dogodila par dana već sa Dogecoin projektom, ali ovo nije video o Dogecoin projektu, čisto da znate, ovo se može primijeniti na bilo koji projekt i želi vam, vam nešto pokazati, mislim da je ovo jako važno, mislim da je ovo jako važno, znači evo ovdje imate, ispred nas je Dogecoin, čisto da imate cijeli prikaz, gdje je bio, gdje je sada, gdje je sada i tako dalje svi se sjećamo velikih eksplozija i kako je išao gore i tako dalje mnogi su postali milionaši, milijarderi preko noći mnogi su bili i opaki milionaši preko noći pa nisu htjeli prodavati pa sad sad nemaju za papar međutim što se ovdje dogodilo što se ovdje dogodilo kad mi pogledamo a, zadnjih nekoliko dana ovako kad mi to malo, po, malo jači, jači zum napravimo i zašto se sad dogodila ta jedna euforija koja traje već jedno desetak, petnaest dana, i kako se pojavila ovdje priča, kitovi trpaju, kitovi trpaju, pratili su transakcije, milionaši stavljaju velike novce, i tako dalje, idemo svi na ovaj vlak, i onda što se dogodilo? Jednostavno, u ovom sad trenutku, od ovog tu trenutka kad su ti milionaši krenuli trpati i tako dalje, mi sad imamo skoko 28%, 28,44 znači, ali ajmo se hvatati ovih ovdje, zaokrušćemo na 28%, posto rasta otprilike, dvadeset 28 posto. Što se tu sad dogodilo, ljudi moji? Dok vas pumpaju sa bilo kojim projektom, ne, radimo, ne radi se sad ovdje samo o dođu, shvatite, ne, nije, nije bitan samo dođu i tako dalje. Nije bitan samo dođu. Gledam gdje mi je tabla, izgubio sam tablu. Evo je, ide tabla, ide tabla. Ok, prvo i najvažnije, kod ove priče je sljedeće, znači tu dolje, tu dolje od prilike imate negdje, imate negdje onaj gumbić na kojem je e, like. Tako da svakako ko ima volje neka da like ovom videu. A sad idemo na dođu. Ovako, koliko smo rekli? 28%. 28% i euforija, trpaju kitovi, trpaju kitovi, ide doći Tedemun, bilo koji projekt Tedemun, jer kitovi su unutra. Što se događa kad trpaju kitovi? Svaćate. I vi onda uh, u, u toj euforiji, projekt je tu negdje na, na 28% rasta je doživio i kad kitovi, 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 vi ste njima potrebni da budete hrana za kitove, da vi stavite svojih 200 dolara, jer u toj euforiji FOMO znači, FOMO, fearing of missing out, strah da ste nešto propustili, hvatanje zadnjeg vlaka i tako dalje. Vi ste njima potrebni da bi oni koji su ovdje prije kreiranja priče trpaju kitovi stavili recimo 1 milijon dolara, je neko stavio u, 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 u taj projekt, recimo sada je to dođ, projekt je narastao znači 28%, vi ste njima potrebni da jednostavno da trpate u taj projekt sada, tako da oni mogu jednostavno prodati za 1 milijon i 280 tisuća dolara i oni su lagano uzeli 280 tisuća dolara čistoga plusa. Njima ne treba doć coin to the moon. njima ne treba da ide puta milion, puta gore. Pazite vi situaciju, e, građevina. E, ja nisam stručnjak za građevinu, međutim, kažu mi ljudi koji se u to kuže, kažu mi ljudi koji poznam, koji ulažu u građevinu, koji prave zgrade, koji investiraju i tako dalje, oni kažu 30% profit otprilike. Kažu oko 30% jure ti si čist, uložiš, šta ja znam, milijon dolara, milijon dolara uložiš u, uložiš milijon dolara, milijon eura nebitno u neku građevinu, radiš zgrade, radiš kuće, radiš što god, ali kaže na milijon, otprilike 30% u ovom trenutku je u građevini plus. I treba godina dana, Godina i pol dana, stresovi, radnici, građevinske dozvole, materijali, loše vrijeme, lijepo vrijeme, kopanje, rušenje, bušenje, brušenje. Nemam ja pojma što proces traje od, od, od odluke dok sve bude gotovo pa i godinu i nešto dana. Što rade ovi ovdje? On kupi za Dogecoin za jedan milion i on je nakon 13-14 dana, on je, on je čist, znači dvijesto čistoga. dvadeset osam posto. Svačate? Njima ne treba ići to the moon. Njima ne treba da se vrati ovdje, vidite, mi ovdje kad gledamo mi ovdje kad gledamo ovu ovu, ovu ovaj čart, mi kad ovo gledamo, kako lijepo obećavajuće zvuči. Međutim, ajmo ga mi malo ovako staviti, pa ćemo ga malo, pa ćemo ga malo spu, malo ćemo ga suziti, pa ćemo, ili ovo ovdje, pazite ovaj ovdje trenutak. Pazite ovaj ovdje trenutak. Znači, ovdje lagano, do, do tu samo otprilike, 140%. 140% u, u, u svega par dana, u 28 dana 140% eksplozija, ode, u biti krivo sam, krivo sam izračunao pa ćemo to malo suzeti, nije 28 dana, nego je, nego, je, nego je 9 dana. 9 dana, u 9 dana 139%. I oni prodaju, vidite na ovom čartu, oni prodaju, briga njih za, za 4 miliona Dogecoin ljubitelja, Dogecoin holdera, Dogecoin followera koji imaju onu karticu koju sam jučer pokazao, koji vole trošiti doć koji život tog osjećaja, da će se vratiti stara vremena, da će priča opet ići gore. Kako da ide gore, ljudi moji? Kako, kako da, se ona vrati? Što se to treba dogoditi ovdje? Svi sa, 0, koliko 0,74%. 0,74. Sa ove sadašnje točke gdje se, gdje se nalazi, da bi se vratio gore, on mora ići 779%. Što se treba dogoditi u cijeloj kripto zajednici? Da samo ovaj projekt ode i mnogi takvi koji su napravili ovaj svoj down nakon velikih trenutaka priče koja je eksplodirala i tako dalje. Imamo 4 milijuna ljudi unutra. I zato ja uvijek kažem da nemo, nemojte biti hrana za kitova. Ja uvijek kažem, tražite radije nove projekte radije tražite nove projekte. Nije financijski savjet, nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu, nije financijski niti kripto savjet. Kad sam rekao sad tražite nove projekte, možda sam se krivo izrazio. Moje osobno mišljenje je da bi trebalo tražiti nove projekte ja se držim toga. Tako da, htio sam reći da ponovimo, kad neko kaže, wow, velika vijest, ulaze kitovi, ja vam tvrdim, to nije velika vijest.